Pozdrav svima. Današnja zagonetka možda je mrvicu teža, pa bi bilo dobro da osim djece u njoj sudjeluju i odrasla djeca. Pozovite ih baš da vidimo hoće li oni pogoditi. Riječ je jedna od jako važnih riječi općenito u našoj kulturi, u svakoj kulturi, a ovdje je bila vezana uz priču čudnovate zgode Šerifa Hlapića, ali primjenjiva za sve. Jeste spremni? Kreće. Ponekad smo običaj. Ponekad stvari, povijest, kultura, riječi i djela. Svi nas naslijede od starih i mudrih, jer mi smo kultura naroda cijela. Da vam kažem prvo slovo. Prvo slovo je B. Baština.